Ponekad ono što nazovemo predosjećajem zapravo je stari strah koji samo zna šaptati uvjerljivije od istine. Intuicija dolazi tiho, kao da ne treba dokazivati da je u pravu. Strah je glasan, žuri, uvjerava, pritišće. Intuicija ne dramatizira, samo pokazuje smjer. Strah slika najgore moguće scenarije kao da su već počeli. Intuicija je mir koji govori, strah je nemir koji viče. Ponekad ih brkamo jer oboje stižu iznutra, ali ne iz istog mjesta. Strah vuče iz prošlosti, intuicija iz trenutka. Strah zatvara, intuicija otvara. Strah želi sigurnost, intuicija želi jasnoću. Ponekad se čini kao da ih razdvaja samo nijansa, jedva primjetna. Ali tijelo pamti razliku bolje nego um. Razlika nije u poruci, nego u osjećaju koji ostaje kada poruka prođe. Mir nije lažljiv. Kad se utiša buka straha, intuicija više ne mora govoriti glasno.